Ne postoji područje u životu gdje ne mogu koristiti reiki. Odnosno, ako i postoji, vrlo su rijetke. U protekloj emisiji pričali smo što je reiki, kako on izgleda u prirodi i kako s njim raditi, a danas ćemo pričati o tome gdje ga koristiti i na koji način ga koristiti svakodnevno. To je ono što je današnja naša tema ove naše druge emisije. Ono što moramo prvo spomenuti jeste da će reiki imati vrlo snažan utjecaj na vaš život. Promijenit će vaš pogled na život, odnosno promijenit će poglede na probleme u vašem životu, jer više nećete biti nemoćni i više nećete samo biti prepušteni sebi na milost i nemilost okoline, nego ćete moći doista uz reiki tehniku odrađivati ono što je potrebno u onim malim sitnicama da si svoj život promijenite. Tako da ćete vrlo snažno reikim utjecati na svoj život. Prvo će to biti kroz reiki tretmane koje ćete si raditi, može da dođete u stanje zdravlja, nakon toga da dođete u stanje cjelovitosti, odnosno da dođete u stanje u kojem će vaš život biti zdrav, ne samo vaše tijelo. Ovdje govorim i o navikama, ovdje govorim i o poslovnoj situaciji, ovdje govorim o ljubavnoj situaciji, ovdje govorim o svemu onome što vas čini cjelovitim, što vas čini zdravim, što vas čini na kraju krajeva radosnim. Dakle, moći ćete snažno utjecati na svoj život, a kako ćete mijenjati svoj život, kako ćete biti sve više bolje, tako će i drugi to početi primjećivati. I kako će to početi primjećivati, tako će ih sve više i više zanimati što ste učinili. Koja je vaša tajna vašeg uspjeha? Što je ono što ste vi uradili da biste tako dobro utjecali na svoj život? I ljudi će vas početi slušati i tada ćete moći utjecati na druge. Tada ćete moći kroz reiki tretmane pomoći drugima da ostvare svoje ciljeve, da ostvare svoju cjelovitost, da ostvare svoje zdravlje. Da li su to članovi vaše obitelji, djeca, roditelji, supruga ili suprug? Da li su to vaši prijatelji? Da li je to možda i na profesionalnoj razini gdje ćete danas sutra možda krenuti profesionalnim putem gdje ćete uz reiki raditi kao reiki terapeut? Nebrojene mogućnosti uz mogućnost da radimo na sebi i da utječemo kako na sebe, tako i na druge. Ono što vam reiki će isto tako donijeti mogućnost jeste djelovanja na one stvari koje vas okružuju. Moći ćete tako utjecati na svoje biljke, na svoje životinje, kućne ljubimce. Samo razmislite koliko danas novaca ljudi troše na veterinare. Vi možete na ovaj način zapravo pomoći sebi da vaš kućni ljubimac bude zdrav. Vaše cvijeće, vaši kristali, da ih ispunite, da ih pročistite, da pročistite prostor u kojem živite i na taj način živite u zdravoj jednoj cjelini, u zdravom prostoru, bez teške nakupljene energije i bez teških nakupljenih utjecaja iz okoline. Jer energija oko nas, poput podzemnih voda, poput povijesti koje se dešavalo ispod mjesta gdje živite i svega ostalo, su itekako prisutne i mi moramo znati da možemo uz reiki utjecati na ovakve situacije i na ovakve događaje u vašoj okolini. Tako da ćete reiki moći vrlo snažno promijeniti kvalitetu energije vaše okoline u kojoj boravite. Ono što je evidentno jeste da reiki utječe na um, da utječe na snagu vašeg uma, na snagu vašeg tijela, na kvalitetu vaših emocija. Rekli smo u nekim od videima da reiki utječe na emocionalno, mentalno, fizičko i duhovno tijelo. I ovdje donosi iskorak i ovdje donosi napredak. Isto tako, zbog energije koju reiki u sebe veže i prirode te energije, odnosno budimo konkretni, zbog vibracije koje se veže uz reiki, vaš svaki reiki tretman i rad reiki prakse podiže vas u vašoj vibraciji. Podignute vibracije vi zapravo možete bolje stvarati. Kreativniji ste, sposobni ste vidjeti rješenja, sposobni ste biti vođeni ili pronaći rješenja za ono što vam je potrebno možda u nekakvom izazovnom trenutku vašeg života. No to stanje povišene vibracije utječe i na vašu duhovnost, na vašu spiritualnost, te vaš duhovni život itekako kvalitetniji. Ne pričam ovdje o religiji, iako i to spada u vašu duhovnost. Reiki nema u sebi elemente religije, ali vaš duhovni spiritualni život svakako će podignuti se na višu razinu gdje će možda taj religijski aspekt, kreativni aspekt ili aspekt stvaranja biti doista iscijeljen i biti u višoj vibraciji, a samim tim i u boljim rezultatima i u boljim ishodima. Reiki praksa je praksa koja će vas učiniti ne samo iscijeljenim, nego i ispunjenim, cjelovitom, osobom koja će se osjećati blagoslovljenom, osoba koja će osjećati
možda po prvi put u životu, kako svojem životu, tako i životu svojih ukućana, da ovdje sada postaje radost, da ovdje postaje lakoća, da ovdje više ne postoje stanja straha, nesigurnosti, briga, jer Reiki kroz svoje načela će vas voditi da takve stvari odbacite i pregrlite samo ono što vam je potrebno, samo ono što je zdravo za vas. Zbog toga i kažemo da je Reiki tehnika koja donosi sreću i radost u vaš život. I to nije bez veze i to nije samo izreka. Uz Reiki ćete rasti svakoga dana, uz Reiki ćete imati mogućnost svakoga dana iskoračiti u onom smjeru koji želite, samo ako ćete sebi i na sebi odrađivati ono što je potrebno. To nisu neka odricanja, to je nekoliko minuta dnevno kako biste ostvarili svoje ciljeve u onim trenucima, u onom vremenu kada vama odgovara i za ono što zapravo i sami želite promijeniti, što želite iscijeliti ili što možda želite osnažiti i tako u određenom smjeru usmjeriti. I kada polako postanete sigurni da je Reiki tehnika s kojom želite isprobati, da je Reiki tehnika koju želite pokloniti svoje vrijeme, povjerenje, kada osjetite, ne samo da čujete da Reiki može u vaš život donijeti ono što ste dugo željeli i prema čemu ste težili, tada saznate da postoji puno različitih Reiki tehnika, da postoji puno različitih stilova i da postoje različitih smjerova Reikija. Molim, kamo se okrenuti, što odabrati, u kojem smjeru krenuti? Opet jedna prepreka, opet jedni upitnici. No ne brinite, u ovom sljedećem videu pričat ćemo o tome sa kojim Reiki smjerom treba krenuti, kako izabrati i koji su najbolji počeci kada je Reiki u pitanju. Vidimo se u idućem videu.